Europske unije nam je puno pomogao u radu vrtića, puno smo poboljšali kvalitetu rada s djecom, dobili smo mnogo sredstava koje možemo koristiti svakodnevno i isto tako ukoliko nam nešto nedostaje možemo nabaviti, kupiti bez ikakvih problema, što nam prije nije bio takav slučaj. Isto tako radile smo samo 2 tete sa velikim brojem djece, što nam je bilo jako naporno. Sada imamo još 3 tete zaposlene koje financira Europska unija. Isto tako imamo pedagoga za puno radno vrijeme, a prije smo imali samo jedno kratko radno vrijeme. Isto tako logopeda koji nam dolazi svaki tjedan u vrtić i znači radi s našom dječicom kojoj je stvarno potreban logoped i evo do kraja ove godine svi školci su spremni za školu. Ja sam ovdje od 1. veljače. Napravili smo obradu grupe cijele, ali zbog kratkog vremena i zbog malo vremena i sredstava koje su zapravo ovdje uložena, smo samo predškolce uzeli za tretman, da bi u ovom kratkom vremenu pripremili koliko toliko moguće djecu za polazak u školu. Ono što je zatečeno jest da je veliki broj djece, dakle gotovo njih 11, bilo sa artikulacijskim teškoćama, sa slabije razvijenim fonematskim sluhom, što će reći sintezom i analizom glasovnom, sa lošijom prostornom percepcijom, što se odražava na slabiju grafomotoriku. A sve su to zapravo predčitalačke vještine koje bi trebalo raditi već od samog početka pripreme, odnosno zadnje godine vrtića, dakle već od 9. mjeseca. A napredak je odličan, dakle već sad od njih 11 mi već 3 djece smo otpustili s terapije, iako radimo vrlo zgusnuto. Njih 11 radimo u paru, jer toliko koliko sredstava imamo tako se i ponašamo, jer njih je 11 i ne možemo ih individualno uzeti nego u paru. I maksimalno iskoristimo to vrijeme, to je zapravo pola sata rada sa 2 djece i onda ih kombiniramo po srodnosti teškoće koja je. Ono što bi zaista bilo idealno to je da ima se više sredstava, pa da se sa svakim djetetom može raditi 45 minuta i duže vrijeme, jer da se počne recimo već u 9. mjesecu kad dijete krene u školu i da i cijelu ovu godinu pokrijemo individualni rad sa svakim djetetom. A da ne govorim što bi bilo jako dobro da mi napravimo obradu djece i prije predškolskog uzrasta. Dakle, da mi već sa 5 godina napravimo jednu trijažu grupa vrtićkih i da počnemo raditi već u ranijoj dobi, pa da se može i ležernije i na vrijeme dijete potpuno zahvatiti i poticati njegov senzomotorni i psihički razvoj. Rad u 2 smjene je puno pomogao i roditeljima i nama, da možemo bolje raditi i organizirati naš rad. Djeca imaju besplatan ručak i sve ostale obroke u dječjem vrtiću, i u 1. i u 2. smjeni. Klime imamo, znači možemo regulirati temperaturu u vrtiću kad god hoćemo i kako god želimo. Znači imamo kamere, sigurnije se puno osjećamo. Drago mi je da mogu reći koliko smo presretni svi djelatnici dječjeg vrtića, i novi i oni koji su stari, sa poboljšanjem kvaliteta našeg rada od kad dobivamo sredstva iz Europske unije. Znači, u sklopu ovog projekta smo krenuli automatski sa radionicama stranih jezika i maksimalno se trudimo na sadržaju i poticajima za djecu, kao što vidite. To nam uvelike pomažu i laptop i tablet i projektor, financirani od strane Europske unije. Radionice su uvijek ovako dobro posjećene, tako da što se tiče izvođenja radionica nemamo problema.
Počeli smo sa radionicama talijanskog jezika početkom studenoga, kada smo ušli u ovaj projekt vezano za europske fondove. Djeca uče talijanski i engleski jezik. Do sada nismo nikada učili strane jezike, djeca nisu imala tu priliku, ali eto, ove godine odmah 2 strana jezika, a kako se mnogi kod nas tu bave turizmom, dobro je da djeca što prije krenu sa učenjem stranih jezika. Nastojimo usporedno raditi s onim što se radi u predanom programu, znači da nauče boje, da nauče abecedu slova, da nauče bojati do 10 kao što ste prije vidjeli, zatim da nauče pozdrave tokom dana. Znači imali smo za božićne radionice, za uskršnje radionice, da znaju pozdraviti kako se kaže Sretan Božić, kako se kaže Sretan Uskrs i tako te neke uobičajene izraze iz talijanskog jezika. Zatim vrste voća i povrća, znači ono što im treba za testiranje, za polazak u školu, to su radili ovu godinu i na radionicama talijanskog jezika. Vezano za ovaj projekt, pomogli su nam, znači laptop s kojim svaku radionicu provodimo, bez njega bi teško mogli ostvariti ovaj program i zahvalni smo europskim fondovima koji su nam financirali, znači laptop, tablet i ovaj projektor i ovo platno pomoću kojega odrađujemo sve te radionice. I djeci je puno lakše osvajati nova gradiva. Ci vediamo! Ci vediamo, ci vediamo! Vidimo se, ciao, ciao i ci vediamo! Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.